Da. Sve dobro. Je li koji radi ovdje? Bog živio. Na tvojoj trasi. Ne daj se generaciju, ne daj se generaciju. Uzmite po jednu masku. Po jednu uzimajte. Noćas ćemo srce dati svimo nas Hrvata. Promišljanje svina svimo nas Hrvata. A to je vratiti istinski dignitet i dostojanstvo hrvatskim braniteljima. Sam se kandidirao za predsjednika države samo zbog toga što želim od Hrvatske narednih 10 godina, ukoliko dobijem povjerenje građana ove zemlje, hrvatski ljudi, građana Republike Hrvatske, napraviti evropsku Hrvatsku, uđemo uspravno, a ne ničice i klečeći. Ja sam protiv takvog ulaska u Europu.